Je. Evo, dragi kolege, dobro večer e, još jednom. 20 je sati, danas je 22.1.2018. E, godine. Moje ime je Balint i večeras ćemo imati, kao što smo i najavili, jedan radni webinar, a evo vidim 90 je rekord, 84 osobe su do sada najviše nas je slušalo. Želim vam svima ugodnu večer i ja se nadam da ćemo čak i prije 21 sat završiti ovaj webinar. Ovo je idila, zimska idila iz Slovačke iz Niskih Tatra, pored grada Brezno. Bilo nam je prekrasno, put je bio isto prema tamo malo duži, 12 sati, prema nazad oko 9, ali je sve proteklo u najboljem redu ja sam opet glumio neke vozače kao i obično tako da je bilo sve ok Imamo danas nove informacije, Neke će se, nekima će se sviđati, nekima možda nešto neće toliko, ali evo, mi smo odlučili da vam prenesemo realnu informaciju, dakle, bez ikakvih pretjerivanja, sve ono što su nam prenijeli članovi upravnog odbora, vidjet ćete, bilo ih je dosta, Sergej Sibirjakov i Aleksej Eh, Suhodejev, eh, eh, oni eh, nisu bili jer su bili poslani u Emirate, Junitske i sada šalje jer jednostavno ne može sam sve odraditi, a u Emiratima su eh, morali potpusivati eh, dosta eh, ovih dozvola, građevinski dozvola i koje kakve papirologije, jer znamo da tamo uskoro eh, kreće i gradnja. I zbog toga e, nisu mogli biti prisutni, ali e, bili su i ostali članovi upravnog odbora koji su nam dali e, sve potrebne informacije. Seminar je protekao u dva dana, e, dva radna dana, bilo je puno predavanja i da ne filozofiram e, previše, e, odmah idemo krenuti. Ali prije nego što bi krenio sa ovim informacijama, ja bi prošao kratko evo dok smo svi svježi imamo ovih dana dosta upita ljudi ne znaju kako se radi uplata preko banke ja mislim da to nije komplicirano ako se jednom napravi onda ćete znati pa evo pošto nas evo već sada i 99 <hled> Mislim da je potrebno da prođemo tu proceduru jer dnevno vjerujte imam 5-6 upita kako uplatiti preko banke, neki preko mobitela ne mogu ni prenijeti. U našoj Facebook grupi Skyway World pratite sve informacije. Dakle, ako želimo Uh, uplatiti na banku, trebamo se prvo logirati. Dakle, nemojte ni slučajno naći bankovni račun i uplatiti jer to su neki napravili i onda naravno ovaj novac se vraća. <gled> dakle, idemo na meni banking, deposit account, znači uplatiti na račun. Upišete iznos koji želite uplatiti, kliknemo na ovaj deposit. <gled> I tada vam se otvara druga stranica, znači mogućnosti uplate. Znači ako razmišljamo logički, onda neće biti problem. I tu ćete vidjeti mnoštvo aplikacija, Master, Visa, Card, Bitcoin, Ethereum, Ripple, ADV, Cash, dakle puno mogućnosti kako uplatiti. A mi smo večeras odabrali znači, uplatu preko internacionalne banke. Ovo je jedna armenijska banka. U kojoj Skyway Capital sada ima račun i na nju znači uvijek možemo uplatiti. U praksi novac jedan za 3 dana, ali evo oni su tu naveli 1 do 5 dana. Evo imali smo prilike sad za božićnu godinu da se to čak i odužilo, ali normalno je, banke nisu radile po 4-5 dana, tako da je to ovaj i bio problem. Ali na sreću, evo sve uplate su prošle. Po mojoj evidenciji preko banke uplatilo neki 15-20 ljudi u zadnji mjesec dana i sve je sjelo u najboljem redu. Kada izaberete banku, onda imate tri mogućnosti, znači platiti u dolarima, u eurima ili u švicarskim francima. Ako imate dolarski račun, možete u dolarima, međutim fi, odnosno trošak vam je 2%. E sad možete izračunati da li vam je bolja konverzija u eure ili franke ili u dolarima. Moja preporuka je da radimo konverziju, u, odnosno da uplaćujemo u eurima i onda nema znači nikakvog troška. Znači ovi 2000 dolara vi trebate uplatiti 1652,17 eura <gled> i e, ako to uradite u roku 7 dana, onda će vam taj iznos od 2000 dolara garantirano sjesti na vaš main glavni račun u Skyway. -u. Nakon toga što smo odabrali euro, kliknemo na ovaj upload the data from the verification information. Znači on će sistem će vam ispuniti većinu vaših podataka da ne morate vi ručno upisivati. Ako imate vremena, možete i ručno upisati, znači prezime, grad odakle uplaćujete, ime Onda ovdje ima meni street, znači ako živite u ulici stavite street. Ako je bulevar, kliknete bulevar ili trg ili nešto. E, taj podatak nije toliko bitan za uplatu, ali evo vama znači za evidenciju. Znači to trebamo sve ispuniti. Vaša email, adresa i telefon će biti automatski upisano. I onda još znači ulicu i kućni broj. Housing je e, stan... Il, odnosno, da, znači, e, u, e, house je kuća, pa broj, ha, e, i onda apartment, znači broj stana i tako dalje, kažem, to nije toliko bitno, bitno je da imate ulicu i kućni broj. Na kraju kliknete ovdje na ovu kvačicu e, i da prihvaćate te informacije. E, onda se dogodi da će vam otvoriti odmah sljedeću stranicu, ali ako se pogubite malo, Uh, idete na Banking i Swift Invoices i tu ćete naći znači sve vaše u povijesti račune koje ste kreirali. Klikom na ovaj oblačić uh, si možete skinuti PDF dokument u kojemu imate upute za uplatu na vaš račun. Uh, ako radite internet bankarstvom, onda to ne morate isprintati, pa si možete samo prekopirati podatke. Znači, ovo će vam tri dana stajati taj račun. Znači, do 25. januara, ja sam danas radio te upute, nakon tri dana morate napraviti novi račun ako niste uplatili. Kad otvorite taj PDF, tu dolazi do zavrzlame, pa nažalost moram reći i u bankama, jer često mene kontaktiraju bankovni službenici i pitaju kako da naprave tu deviznu doznaku. Nažalost, to je tako. Bankari bi to trebali sami znati, ali evo, do sada smo pomogli i svima je prošlo. Dakle, Impex Trading LTD to je partner od skyway znači platni procesor i on je primatelj. Znači, on radi tu financijsku uslugu za Skyway Capital. Znači, primatelj je Impex Trading Limited, a ono što bankare najčešće buni, da je ovaj broj računa nije IBAN. Znači, baš su me zvali i nema IBAN pa reko. Kako vršite deviznu doznaku van Europske unije? Pa oni nemaju IBAN, e, red, vidite, ovo vam je pravi bankovni račun i na to treba uplatiti. Aha, znači onda su shvatili jer navikli su 99% raditi transakcije u EU i tu ima iban. Znači, ako je to ne znam Hong Kong ili Amerika, Afrika, tu nema Ibana, ima bankovni račun. Znači, primatelji bank, bank, i broj bankovnog računa. Ispod imate adresu i država je vanuatu. Znači, na, na tu adresu se uplaćuje. Zatim je naziv banke Amerian Bank Jerevan i to je banka i Swift kod. Znači kad se ukoca ovaj Swift i ako radite net bankingom već će vam povući znači, podatke te banke pa ne morate sami ni prepisivati. postoje manje banke koje nemaju direktan ugovor sa tom Amerija bankom i tu je potrebna korespondentna banka. Nekad vam izbaci Frankfurt, a nekad vam izbaci, ne znam, Grčku, neku Atensku banku. To je prijelazna korespondentna banka koja ima ugovor sa tom Amerija bankom i onda službenik treba znači upisati te podatke. Ako je recimo, ne znam, Raiffeisen banka, ona mate, ne ima sa svim ugovor i onda tu sigurno ne treba ili Adiko banka i tako veće banke, one ne trebaju. Ono što je jako još bitno, da e, ovaj podatak, payment by offer of, on the website number, znači taj broj, to treba točno tako prepisati. Ako radite sa net bankingom onda idete tu na clip to clipboard i kopirate. Znači klikom ovdje ste kopirali i onda možete u svoj, u banku, zalijepiti te podatke. Znači, jako je važno, i to je Kudrašov naglasio, tu ljudi svašta pišu. Kupujem dionice, kupujem ovo, kupujem ono. I onda imaju problema sa bankom i zato je važno znači, samo taj podatak. U ovom slučaju čak ni broj telefona vaše nije potrebno jer će se naći po toj šifri Impex Trading prebaci na Skyway račun i na taj način vi ćete dobiti znači sredstva na vaš glavni račun. Danas su me pitali da li imam kopiju uplatnice, pa nemamo jer svaka banka je drugačija i ja mislim da su ovo podaci sasvim dovoljni da se napravi uplata. Evo svi koji su uplatili, znači na taj način bilo je sve u redu i nije bilo nikakvih problema. Evo, toliko e, o uplati preko banke, e, preko kartice mislim da smo već prožvakali, tu manje više nema problema, a na, opet preporučujem uvijek uplatu preko ADV keša, ako nemate otvorite si jer je to malo brže, e, u nekim slučajevima i jeftinija opcija, a nikada nije bilo problema sa ADV kešem. Evo, da se mi vratimo malo u e, idelu u Slovačku. E, rekao sam da je bilo puno predavača i svako je nešto rekao. E, još imamo ovdje jednu akciju. E, ja, ja moram objaviti svaku informaciju. E, Svatko u Facebook grupi neka si pročita, pogleda što želi. Ako se nekome ne sviđa informacija, pa ne mora to naglas reći. Znači neka prešuti i ne mora to pisati da meni ova informacija nije potrebna i tako dalje. Znači sve informacije će biti na vrijeme predane. Bila je jedna informacija, Kudrašov je to najavio, već je bilo znači subotu poslje podne i u subotu ujutro je krenila akcija za sve one investitore koji nisu još investirali dakle željelo se potaknuti plan je bio znači da ovaj seminar u slovačkoj da to bude kao start i dali su tri dana svima onima koji nemaju još investiciju da uplate jedan paket ili da počnu plaćati paket da dobiju 5% posto dodatnog dodatnih dionica znači svi koji nisu do sada kupili paket imaju pravo večeras do 21 sat i 59 minuta, jer u 22 sati po moskovskom vremenu je ponoć i onda se prekida ta akcija. Dakle, tri dana smo imali i meni bi bilo žao da nisam dao tu informaciju. Zato nek se ne ljute oni koji dobiju puno informacija. Mnogi su to iskoristili, znači, željeli su baš potaknuti te koji su registrirani već mjesecima ili, ili sada. Za vas da imate dodatnu motivaciju nekoga upisati da taj dobije 5%. Znači, potrebno je u biti rezervirati paket i onda možete i platiti preko banke ili ne znam na koji način u sljedećim danima i taj to će se priznati. Bilo je govora na četu danas da oni nemaju tu informaciju, pa sam im poručio da se jave svom direktoru Evgeniju Kudrašovu da pitao za informaciju. Vjerujem da to danas popodne već bilo sve ok. Uglavnom, onaj koji nije riješio preko četa, poslaćemo Kudrašovu na mail adresu i dobit će svi tih 5%. Znači, opet naglašavam, vrijedi za one koji nisu do sada imali investiciju. Sljedeća akcija koju su nam predstavili i krenila je od 20 znači prije dva dana, 21. je jedno nagradno putovanje i to vrijedi za sve nas. Znači bez obzira koliko smo u poslu, da li smo novi i oni koji će se uključiti sada, radi se o tome da u prvoj liniji, i to imate u back office -u, ja sad nisam tu sliku stavio, Mitija je lijepo napravio, znači idemo na ovaj events i onda odmah prvi meni i tu možete vidjeti, ili ako kliknete na reklamu u back office -u, možete vidjeti svoje stanje. Znači your progress, evo u ovom slučaju ovaj račun je već ostvario 200 dolara. Znači sve kupljene pakete rate u prvoj liniji računat će se do 24. 20. travnja, aprila, i ako skupite 20.000 dolara u prvoj liniji do tada, dobit ćete jedno sedmodnevno putovanje, ekvivalent 1000 dolara vrijednosti Španjolska, Portugal, Ciprus ili San Marino. Znači tako neko putovanje. Odmah su naglasili da se neće moći pretvoriti u novac, znači baš da se organizira jedno putovanje koje će biti u petom mjesecu ove godine. Ako do tada skupite 35.000 volumena, znači dolara investicije u prvoj liniji, bez obzira je su novi ili stari kupe, novi paket sve vrijedi, dobit ćete ekvivalent 2000 eura vrijednosti, 10 do 14 dana, Malta ili Bali, znači jedno tako putovanje i to će naravno iz Skyway Capitala neko to organizirati i pratiti vas na tim putovanjima. I ako skupimo 50.000 dolara vrijednosti u prvoj liniji, dobit ćemo putovanje u vrijednosti 3.000 eura, Dominikanska republika, Kuba, Mauricius ili tako nešto slično. Naravno, nitko nas ne tjera da idemo sa time, ali onaj koji ima šansu, neki su možda već ovaj tjedan ostvarili ovu promociju, tako da nikada ne znamo u kojem trenutku će se dogoditi doći neki veliki investitor. Znači za svakoga važi postoji članik za svakoga važi znači i za nove i za stare ako ne možemo ići ja ne znam da li se može nekome pokloniti to ćemo provjeriti kada dođe vrijeme za to, nemam tu informaciju pretpostavljam da ne ali mislim Rusi tako razmišljaju a i drugi kao i nagradne igre kad se organiziraju ovaj ne može se to baš prebacivati ali ćemo vidjeti znači ovdje imate te kondicije 20, 35, i 50 000 dolara u prvoj liniji i onda znači imate ovaj, imate te beneficije. Evo ovdje možemo vidjeti na ovom slajdu, sa lijeve strane Vladimir Maslov, član upravnog odbora, Evgenij Kudrašov, možda je malo manje slika, direktor Skyve Capitala, Sorar František, regionalni lider za Slovačku i Češku, organizator seminara, i on je postao sad od sjećanja član upravnog odbora. Ovo je Ineta Anđane, koja je član upravnog odbora i organizacija za marketing za cijeli svijet i Irina Volkova, ona je za nas, za regionalne lidere. Isto, svi su bili predavači i svi su dali neke informacije. Krenule su informacije, pa ja imam ovdje devet stranica i sve, sve važne informacije ću vam reći. Evo ovako, ima jedna loša vijest, to ću odmah reći, da li je to loša, neki su rekli to je i bolje, neće biti interne burze. Znači nisu mogli dobiti nikakvu dozvolu za to, na kako su oni planirali da to bude, jednostavno na legalan način ne mogu to odraditi i onda su odustali jer naravno žele sve potpuno legalno i transparentno raditi. Dakle, interne burze neće biti. Znači, prva burza koja bude, to će biti vanjska burza i tamo e, ostaje znači dionica sa jednim dolarom. E sad, da li ćemo mi moći promijeniti e, sa kriptovalutom dionice i to, to ćemo ovaj, vidjeti. Mislim da će biti tako neke mogućnosti, ali one burze što su oni planirali da mi jedno drugo međusobno prodajemo nije legalno zato što to još nisu dionice koje su na vanjskoj burzi na taj način to nisu mogli evo sad znate da svi oni koji tako nešto interno rade da to ovaj nije legalno je interesantno sad će svakoj zemlji gdje imaju članove dva puta godišnje raditi provjeru pravnih stvari da budu što me moguće, znači sve da bude legalno, transparentno i to meni je super vijest jer se stvarno ovaj, trude. Poseban jedan pravni tim su oformili koji će raditi na tome tako da ne bude situacija kao što je bilo u Belgiji gdje su napravili u jednom mjesecu milion dolara i onda se to pročulo i radit će znači pogotovo Njemačka, Austrija gdje su malo stroži ovaj propis i to je, to je super. Jel? E, Solar František je između ostalog rekao da mnogo stručnjaka radi na sigurnosti za velike brzine, za kotače, dakle e, sada se ide na tu sljedeću fazu da e, što bude znači, jer naravno počela je već gradnja i trase 16 km i počeli su već sastavljati za speed za naj, najbrži vlak. Jedna trasa dionice od 1,5 milijuna do 3 milijuna dolara će biti cijena. Za otprilike 5 do 6 mjeseci će imati jedan cijenik, znači za određenu trasu da li 1 km, 50, 100 km, tako da ćemo puno bolje moći dati kvalitetniju ponudu. Dok recimo magnetna, magnetni vlakovi kreću sa minimum 50 milijar, milijuna dolara po jednom kilometru, a naše znači od 1,5 do 3 milijuna dolara. Znači to je stvarno ovaj super. Najnovije šine koje će sada raditi, bit će stanje od jednog smartfona, znači takav materijal će se koristiti. Zaštita od 20 metara visokog tsunamija će imati sve trase, zaštita od potresa, zemljotresa, 9,8 po Richteru, znači će podnositi tako jaki potres, to je ono nevjerojatno i vjetar do 250 km na sat. 1,25 milijuna ljudi umire godišnje na cestama, 20 milijuna ih ostanu invalidi, a oni će ići na to da u, u, u Skywayu, to je rješenje problema, da ne bude znači nitko da ne pogine. <clears throat> Sergej i Aleks su išli u Abu Dhabi, tamo se počinje gradnja znači linearnih gradova i uskoro ćemo vidjeti i prve slike YouTube što svi naravno jako želimo. Prvo će ići na 2 km te tih gradova, a plan je da se ide na 7 km razdaljene. E sad mislim da imam i sliku, da ovo je Abu Dhabi. E, ok, Evo ovdje ne znam koliko se vidi. Znači ovo je taj projekt iz Abu Dabija koji treba sada raditi i vjerujte mi najveći cilj sada ove godine je Skywayu da započne tih minimum 15 gradilišta. Znači to je sada zadnja informacija. Koju žele minimum 15 započeti ove godine. Ako sve bude išlo u najboljem redu, bit će ih čak i preko 30. Ali nama je bitno da prva ovaj krene. E, svaki tjedan u eko Tehno park e, iz više zemalja dolaze delegacije. E, razni inženjeri konstruktori. E, 400 ljudi radi plus utvornici u, tvornici u proizvodnji i pričao je malo o crowd investingu, Alien Stadion se radi, radio, izgradio po tome, onda Beč nogometni klub Rapid, znači isto, znači ovaj crowd investing je jedna jako dobra opcija za skupiti investiciju za određeni projekt. Kaže, kada projekt bude u plusu, svi će dobivati dividende i prva dividenda se već u 2019. to je i Maslov isto ovaj, ponovio, tako da već za 2018. nešto ćemo dobiti dividendu i to je sad evo službeno i rečeno. Imamo certifikat, znači vrijednost GTI-a, znači Global Transport Investing, 400 milijardi dolara vrijednosti intelektualnog vlasništva i podijeljeno na 15 faza. Da, kaže da se rizik sada smanji u odnosu na prvu fazu otprilike 10 puta. Rizik postoji, ali je sada više vremenski rizik. Znači, Više se ne moramo plašiti da li, je ta, da li će taj e, koncept, odnosno projekt e, uspjeti, nego jednostavno e, vremenski može biti odstupanja. Znači, to je, to je jako dobra informacija, pogotovo za velike ulagače. I 2015. je imao dva inženjera, a sada ima 400. Jel? Znači. Stvarno. Onda su još objašnjavali da svaki posao koji u Bjelorusiji krene, koji tamo starta je 100 posto legalan. Da je, da je to tolika stroga kontrola da jednostavno ne može se dogoditi da neka firma tamo radi nelegalno jer su izuzetno ovaj strogi propisi. Mi imamo ugovore po britanskim zakonima i e, Skyway e, jamči za svakog investitora u roku od 3 godine, znači nakon isteka 3 godine, da će dobiti od 1 do 4% godišnje kamate. Znači ako vi ne želite imati ovaj e, uzeti dionice, vi možete zatražiti vaš novac nazad uz odgovarajuće kamate. To ima i u ugovoru ako je neko čitao na engleskom, ruskom, može, može i pročitati. Jel? I onda je došla Irina Volkova, kaže pokrenuli smo jedan sistem, inovaciju, prvi smo na svijetu po takvom jednom projektu, a već u 2018. izgrađujemo konkretne, ciljane projekte znači praktički za, za 4 godine su uspjeli znači to evo još jednu ću ponoviti znači ako ne želite uzeti dionice dobit ćete nakon tri godine imate pravo na povrat uloženih sredstava to vam po ugovoru Skyway jamči plan za 2018 kompletna mreža ostaje znači mi kao Skyway Capital, pripremamo nove projekte za mrežu, imamo jedan međunarodni financijski program, nemamo nikakvih pravnih problema, dva put godišnje pratit ćemo zakonske propise u zemljama, to smo rekli, i u prvom redu će se raditi znači, sa top ekspertima, 18 je trenutno u firmi, znači nije se još povećalo. Još jedna nova informacija, neće biti novih nivoa. Dakle ne odustali su od novih nivoa. Žele sa top ekspertima, pa ako i bude i 30 ili 50 ove godine raditi i ima jedan okrugli stol gdje će se odlučivati tako da će top eksperti isto dosta toga moći utjecati. Imamo 83 aktivnih regija, to su veliki ruski gradovi, države i jako je važna ta kvaliteta rada i svaki tjedan mi imamo utorkom. Jel? E, I sad ćemo uključiti Kinu i Indiju isto u ovaj program. To je isto jedna velika vijest, to su dobili i pljesak za to. <hle> Bilo je tamo jedna grupa iz Vijetnama. Upoznali smo se sa njima i oni već rade ali Kina i Indija znači isto će, će uključiti u ovaj partnerski program i to je ovaj super. Što se tiče eko tehnoparka Vladimir Maslov, to je Irina govorila. Vladimir Maslov je rekao da 7.7. svakako očekujemo 10.000 ljudi, mi ćemo pogledati ovi dana, možda iz Beograda organiziramo čarter let, znači išli bi se 6.7. a povratak 9.7. jer 7. i 8.7. Sedmog je Eko Park, a osmog je Eko Festival, gdje će biti jednoj velikoj dvorani, možda nekoliko tisuća ljudi. I devetog bi se vratili, a Kristijan će provjeriti malo te čarter letove, pa ćemo vidjeti da odemo u Eko Park. <tavio> što se tiče financiranja, dionice što su ušle u Skyway, u Tehno Park je do sada uloženo 30 milijuna dolara, to je službeno rečeno. Treba još, dobra investicija, još 120 milijuna dolara. Znači, toliko još ulazi u Tehno Park, pogotovo kad dolazi ova brza pruga. I sad vidite ovdje jednu sliku, ovo je Vladimir Maslov. Na ovoj drugoj slici se malo bolje vidi. A, ovo je meni isto bila jedno, a, jedna nejasnoća koju su sada razjasnili. A, GTI ukupno ima 400 milijardi a, dionica. E sad, od ovih 400 milijardi se a, ne zna se cijena za letove, to ćemo znati sada uskoro. Ovi 400 milijardi jedan dio se nikada neće prodati. 60 milijardi je ERSS Holding 1 i 73 milijardi ERSS Holding 2. U biti, 15%, to je ovi 15%, je share kapital 60 milijardi. Znači, mi uvijek spominjemo da pojednostavimo to, da se 60 milijardi dionica izdalo za prodaju i to će znači ići nama kao malim investitorima. Ali to je upitnik jer moguće da taj dio što je ostalo još dionica da ubace i za velike investitore. Dakle, ukupno 133 milijarde, od toga znači od ta dva holdinga oni će prodat maksimum 49%. To je po mojim izračunima ostalo negdje oko 12 do 13 milijardi dionica za prodaju, ali to nije točan podatak. Jer točan podatak je da 125 milijuna dolara oni trebaju još prodati dionica. Znači, naš zadatak je sada da u sljedećim mjesecima prodamo tih 125 milijuna dolara dionica. I onda se zatvara. E, taj financijski plan i neće biti znači 15. faza i nakon 15. faze ostaje samo znači vanjska burza. Ako gledamo to je mjesečno da ide 10 milijuna, to bi onda bilo godinu dana. Ali ako uđu neki veliki investitori, a ovo, ove investicije sada u Indoneziji, tamo ima velikih investitora, odnosno ne samo u Indoneziji, nego oni koji su investirali, znamo da je Južna Koreja i Singapur investirala u Indoneziju, oni su zainteresirani da uđu i u ovaj dio znači osnivačkog kapitala. Tako da nitko u ovom trenutku ne može reći da li će firma izaći na vanjsku burzu za tri mjeseca ili za tri godine ili za godinu dana, znači točan datum izlaska nam nitko ne može reći. Bitno je samo da ove, ove 125 milijuna da, da se to proda i to je računica jednostavna. Sada su dionice negdje oko 120 prosjek, znači za jedan dolar dobijemo 120, ako uzimamo manje pakete onda je malo, malo skuplje, ali u svakom slučaju nominalna vrijednost stoji 1 dolar i s time će se izaći van i na burzu. Što se tiče prihoda od dividende, Maslov je još tu dodao da recimo ako bude 100 milijardi prihoda firme u godinu dana, znači 20%, 20 milijardi će se isplaćivati za, za dividendu. Jel? Znači, već su u 2017 planirali ozbiljan prihod, ali u 2018 naravno to će biti ovaj puno o, više. E, tu je znači rekao, u 2019 na osnovi 2018 će isplaćivati prve e, dividende. E sad, e, na burzi ne možemo znati koja će biti cijena, ali oni će napraviti jedan plan da se u 180 dana stabilizira tržište na cijeni, cijena na tržištu i najvjerojatnije da tada može biti čak i 5 ili 10 dolara. On je to ovako neslužbeno rekao, jel? nemojte sad odmah uzeti to u obzir kao garanciju, ali moguće je sasvim, a on sam za sebe rekao da će prvi Juni baj kupiti od dividende. I to u 2021. godine. On planira da dobije znači toliko dividendu da si kupi jedan Juni ja? Što se tiče sigurnosti, to je isto bilo pitanje jel' sigurnosti naših dionica. Kaže pogledajte Eko Tehno Park imamo potpisane ciljene projekte. Prije smo dijelili smo sve informacije, danas je to postovna tajna jer za ciljane projekte stvarno moraju paziti i to će ovaj. kako budu ostvareni, kako krenu gradilišta, onda će sve biti javno. Tehnologija je pripremana za veliku masu, a ne za pojedince. Znači, to je isto jako važno. Trenutna vrijednost parka je 236 milijuna dolara, znači to je i sa onim velikim ularačima, a prava vrijednost će biti kad se izgradi da bi, želje, da bi prodali jedna milijarda dolara, ali naravno nikada neće ovaj prodati ekotehnopark. Tu je naglasio da otprilike jednom do dva put mjesečno dobiju ponude da prodaju tehnologiju. junitskih automatski odbija i znači e, apsolutno ne žele razgovarati o toj temi. Jer mnogi veliki ulagači, bi otkupili sve, znači, dali bi, ne znam, milijardu, dvije, pet, i da mrežu, znači, od nas da otkupe i dionice po nekim minimalnim cijenama, znači, o, o tome nema ni govori, govora, i to je jako važno, i svi zbog toga izvjetno cijene e, gospodina Junickog. Znači... Onda je još tu Solar František pričao, jako je i to važno da se minimalno uplićemo u prirodu, dakle nema onog velikog asfalta i svega. I onda o blockchain tehnologiji, opet Maslov, da ga vratim ovdje. Kako zamišljamo tu tehnologiju? Znači, vrlo jednostavno kako objašnjava i taj lanac, ja znam da to većini nije jasno, imamo jedan kod koji se mijenja kada se pošalje e, coin, ali ne postoji mogućnost da se taj lanac vrati na original. I zbog toga je jako važno. Znači, oni će blockchain tehnologiju uvoditi u e, ovaj e, transportni program, E, to je jedna velika zaštita od hakerskih napada, e, zaštita od ne znam, nekih zlonamjernih ljudi organizacija. Jer mi znamo da je e, gradski promet ide automatizmom, znači daje se informacija, a povratno znači niko ne može promijeniti više tu informaciju. Znači ako se da informacija da jedan unibus krene sa jedne, jednog stajališta na drugi, on će tamo doći i ne postoji mogućnost da ga nego vrati u nazad. Evo ovako, najjednostavnije je objašnjeno. Zato je ovo siguran prijenos podataka i nijedan hakerski napad ne može tu informaciju promijeniti koju smo mi poslati. Coin će povećati efikasnost posla, a koji su stvoreni, odnosno kriptovaluta, Skyway kriptovaluta, je stvoreno prvenstveno za transport, znači za plaćanje za prijevoz putnika. Zadatak Skyway Capitala je organizacija kapitala i ništa drugo ne može raditi. To sam ja isto pitao, da li mogu oni staviti jedan brojčanik koliko još ima dionica. I onda mi je Kudrašov objasnio da oni dionice kao Skyway Capital kupuju od matične kompanije. I obično kupe dvije milijarde dionica, to nisam nije znao taj postupak, i onda oni nama to prodaju. I kad rasprodaju, onda opet kupe novu količinu, tako da oni nemaju uticaja u matičnu kompaniju za... E, za dionice. E zato ne možemo imati brojčanik, što se meni isto sviđala ideja i naravno da sam predložili. Znači svrha uveđenje kojina da se vratim je sustav naplate i to je isto znači 100% sigurno i nemoguće. Evo bila je jedna emisija baš opet na Osječkoj televiziji gdje sam je bio jedan od telefonskih sugovornika pa je tamo čovjek objašnjavao da bi trebala energija sunca da probije te blockchain šifre. Dakle, toliko je jaka ta sigurnost. Skyway je jedan dugoročan projekt i mi ćemo se bazirati na... Znači na dionice, znači to nam je najvažnije. On je objasnio token je kao Viagra, jako brzo, se može postići neki rezultat, a dionica je ako imate odlično zdravlje. Jel? I onda vam ne treba ovaj token. Ali naravno, token će se uvesti, doćemo i do toga. Evo, sada recimo Ineta Andjane ide uskoro u Brazil. Brazilci su bili u ekotehnoparku, oduševili su se. Prvo su prvo su bili gradske vlasti, onda su bili regije i sada se dogovara znači na nivou vlade sa Brazilom i tamo su ovaj, već ozbiljni pregovori krenuli. Evo samo da nađem za tokene kad smo već 70 stranica white paper, znači onaj bijeli, bijela knjiga je gotovo. Blockchain će biti gotov do prvoga veljače, znači praktički za 8 dana je gotovo blockchain. Uskoro kreću webinari o blockchainu, Čim smo spomenuli Skyway coine, odmah se pojavio Skyway coin na burzi koji nema nikada, nikakve veze sa nama. Jel? Znači, dobit ćemo na vrijeme informacije i profesionalno sve o tokenu i tako mi ćemo moći prvi investirati u tokene, to su opet naglasili, dakle, to je, to je jako važno. <tok> Prvi projekti ciljani projekt koji će ići u izgradnju je transport kontejnerski transport to je isto jedan od prvih projekata e da još su me pitali neki moji suradnici zašto ne možemo dobiti neku vanjsku potvrdu o vlasništvu ovih dionica zato što još to nije vani na burzi i oni daju znači certifikat, daju ugovor, daju potvrdu da ste platili i daju onaj izvod iz registra da ste kupili toliko dionica. Znači stvarno imamo četiri potvrde, ali dok se ne izađe van na burzu, znači to ovaj ne možemo ne mož, nećemo imati. Ja sam postavio pitanje pred svima kada će prva dionica kreniti u izgradnju. I onda su nam rekli da je u Australiji kupljena zemlja, da su papiri pred sami kraj. Talin Helsinki je bio jedan ciljani projekt, od toga se odustalo. U emiratima je sada, znači tu možemo očekivati vrlo brzo izgradnju. U Latviji, u Litvi, Poljskoj, Njemačkoj, Francuskoj, Indija, Indonezija financiranje svugdje u tijeku. Dakle kako se isfinancira, kako se plati projekt, tako će ići u izgradnju. Silvio pita kad kreće 11. faza, pitao sam, rekli su po procjeni to će biti prvi treći. Ne znam gdje će biti u Njemačkoj, još i to baš ni Njemci ne znaju. Znam da u Italiji ima oko Milana dva projekta, ali tamo još nije to isprojektirano a evo po njima Njemačka, Poljska, Litva, Latvija to je sve isprojektirano i to treba ovaj kreniti. Nisu rekli točan datum kada ćemo moći kupiti te tokene koji ne evo, ali u veljači ćemo imati vjerojatno konkretne informacije. Evo, znači to je odgovor koji možda nisu ni oni odredili. Uh, još jedna zanimljiva informacija da evo, da kažem i ovo 18 top eksperata i 105 eksperata ima u svijetu. Top eksperti u Rusiji 1, Latvija 1, Nizozemska 2, Njemačka 2, Estonija 2, Češka 2, Mađarska 1 naš Laslo, Belgija 2 i Slovačka 5. To je ukupno 18 top eksperata. Kaže, ako budemo imali više osnivačkih dionica, sasvim je lako moguće da sami pokrenemo neki ciljani projekt. To se misli, ako imate koji milijun dionica, naravno imat ćemo mogućnosti neke ciljane projekte i sami. I to su isto rekli, da svatko će moći, znači iz osnivačkih dionica kasnije, ako bude htio kupiti dionice nekih, ciljanih projekata iako evo sad nemamo informaciju da li će to nešto biti bolje ili neće biti šta je sa Dalai Lamom isto je projekt u tijeku samo se čeka da se isfinancira to već znamo tu informaciju tokene nećemo moći kupovati konverziju dionice isto su rekli znači tokene samo sa vlastitim novcem, ali kasnije kada bude na in, e, kripto burzi vani, onda će se moći. E sad vraćam nazad i ne tanđane. Evo ovo je jedan, e, jedan grafikon e, kako je krenula recimo cijena dionica sad ovo 2019. Znači ova ljubičasti grafikon 2020. Evo već u 2020. to je neka procjena, evo nikada nisu dali još takvu procjenu. <kuh> Čak i preko 50 dolara je ovaj moguće. Jel? Peri Saša, eto čestitamo novi master u Srbiji. A... Ima jedna stvar što je Kudrašov, evo ga, on je malo pričao o Skyway Capitalu, meni se to jako sviđalo, ja ću pripremiti jednu prezentaciju malo podrobniju o tome, jer ima velikih investitora koji su sumnjali u Skyway Capital, ali to je samo nedostatak informacija i meni je žao što ljudi više slušaju forume od nekih momaka koji žele svoje poslove reklamirati, već sam pričao o tome, i onda naravno uzimaju neku priču i, i tako dalje. Uh, Skyway Capital ima ovako, ima 20, uh, 84 ljudi je zaposleno u Skyway Capitalu, Kudrašov je direktor, ovo je, rekao je da slikamo to, u Moskvi se nalazi, znači support nam je glavni u Moskvi, 25 ljudi radi u tehničkoj podrški, 15 radi u IT sektoru, 5 ljudi radi u marketingu, imaju 5 montera, 4 osobe u financijama, 4 osobe rade ugovore i razne letke i kataloge, imaju 190 telefonskih poziva dnevno 219.000 telefonskih poziva je call centar zabilježio i dosta su napravili po našim idejama u 2017. godini imali su 351 video uradak koji su placirali na YouTube, sada na Vimeo, ali evo gledaju sada da ponovo uspostave sa YouTubeom, jer bez ikakvih normalnih obrazloženja su im obrisali račun, sad imaju neke nove račune, ali pokušat će to sve znači normalizirati. Evo sada jedan novi podatak, ovaj taj IT odjel, to sam rekao, e, 210 tisuća ljudi je registrirano u Skyway Capitalu. Iz ukupno 185 država, a investitora, malih investitora ima 70 tisuća. Evo, to je novi podatak koji nismo imali. Mi smo govorili da je 350 tisuća ljudi, ali evo, ovo je službeni podatak. Odakle je nama taj brojka sa nekih webinara, rekao sam da danas govorimo sve transparentno i toga ćemo se od sada držati. Iz 220 zemalja su investitori, ali 185 zemalja su investirali ljudi. Tu je Kudra Show predstavio taj program za nagradna putovanja i onda je predstavio onaj program za tri dana od 5%. Onda su uslijedila pitanja, to je već je bio drugi dan. Da, bilo je pitanja zašto se zovu dionice, kada u stvarnosti još to nisu dionice. Onda je objasnio Maslov da u ruskom govornom području dionice su dio nečega jel a share na engleskom može biti općenito. Tako da su ostali, kažem, možemo nazvati kako god želimo, ali to je ona koja će se brzo promijeniti jer će uskoro biti na vanjskoj burzi, pa će biti prave dionice. Naglasili su da Skyway ne trguje sa našim dionicama, već od vas kao investitora dobijemo zajam. Znači mi im dajemo zajem da oni izgrade, a oni će nama za uzrad dati dionicu od koje ćemo dobivati dividendu ili ćemo ih prodati. Znači vrijednost na certifikatu i kao i na svim ugovorima je 1 dolar nominalna vrijednost, a konkretni realni projekti će ostvariti i tržišnu vrijednost od 1 dolar kako budu izašli van na burzu a bitno je da je firma ima realan projekt i prihod od tih projekata. I onda za kraj sam vam ostavio još nekoliko dobrih vijesti. Ispravlja se Kosovo, tu je bila jedna greška, to je već su danas počeli raditi, dobio sam odgovor. Znači, bilo je prilikom upisa da se upisao Antarktik, to će biti sada Kosovo vraćeno, da bude sve ok. E, još jednom, oni pakete koji nisu dobili, znači sa desete unatrag na devetu fazu, danas sam poslao Kudrašovu još jednom na uvid i rekao je da će sve učiniti koliko god je u njegove moći, znači još imamo uvijek tračak nade da dobijete tu devetu fazu, 130, ne, pardon, 74 osobe su bile u toj igri, vidit ćemo. Rekli su, ako su ljudi to sve napravili kako treba, da će dobiti. Čekamo odgovore na to. Dobili smo datum, odnosno ja sam predložio i potvrdili su 24.3., Znači, 24.03.2018. 2000 već godine Zagreb konferencija. Evo tako da ćemo 24.03. u Zagrebu napraviti jednu konferenciju, da bude cijena minimalna, traje će jedan dan. Očekujemo oko 250 ljudi, ja sam toliko ovaj, njima najavio. Doći će nekoliko članova upravnog odbora. E, možda uspijemo i Sergeja i Aleksa Suhodejeva dovesti. <kluh> I mislim da će to biti ovaj super. Ono što smo još dobili, da jedan put do dva puta mjesečno možemo organizirati telemost, znači izravnu konferenciju sa ruskog, koje će se prevoditi na hrvatski jezik. To je uh, Irina Volkova ovaj, više puta naglasila. Evo, Irina Volkova je ova malo se onako smuždila. <gled> I ta Andžane i Kudrašov. Tu smo imali posebno razgovor sa Kudrašovom. I nakon završetka tog razgovora od nekih 20-ak minuta smo evo, napravili ovako jednu brzinsku fotografiju. <gled> evo jedan dio naše ekipe, to su Mađari, ima jedan Ukrajinac. Ja ću ići sada trećeg veljače u Ukrajinu, isto na jedan seminar. Još ću iskoristiti vrijeme da porazgovaram sa članovima upravnog odbora. Ovaj Juriš iznad Lasla, to je jedan mladi momak, on je ekspert, mama mu je top ekspert. I on je regionalni voditelj za Ukrajinu, a mama mu je za e, Latviju regionalni lider. <tak> Tako da idem tamo a on će biti gost isto u Zagrebu, obećao je odličan momak, super predavač. I još što smo dobili, e, zatražio sam od Kudrašova da se prevede na web stranice na hrvatski jezik, a poslije ćemo onda tražiti i slovenski jezik i e, rekao je Kudrašov Naravno, pošto nas već ima skoro 4000, odmah je zapisao i sada ćemo poslati prevoditelja da se dogovore oko cijene i kreće prevođenje na hrvatski jezik. Da li postoji regionalni lider za Srbiju? Ovaj momak što se ojavio, Kristijan, je regionalni lider za Srbiju. Ja sam regionalni lider za Hrvatsku i Sloveniju, a vidit ćemo još ove naše ostale zemlje iz bivše Jugoslavije, tako da <coughs> za sada nema puno prometa, pa ne možemo ni zatražiti. <coughs> Evo dakle, ovo su realne informacije. Kripto, berze i procesa ne mogu reći Miloše, žao mi je, nemamo informaciju. Ja sam siguran da je Alex bio prisutan Suhodejev da bi on o tome, jer je to njegova domena, a Vladimir Maslov i Neta Anđane su nešto spominjali, ali to nije njihova domena. Jel? Kako krenu tele, most, oni tako zovu te web konferencije na ruskom, moramo samo osigurati dobrog prevoditelja i u Zagrebu, pa evo ako imate prijedloga da se ruski simultano prevodi, dajte, pa ćemo vidjeti ko bude dobar prevoditelj, ja još ne znam, toliko ruski ne mogu prevoditi, mogu vam mađarski, eventualno nešto engleski, ali ruski još nisam tako naučio. Evo ga, 20 sati 59, odužilo se, stvarno dobro da nismo najavili za nove. Ja mislim da smo na pravom mjestu, pravo vrijeme, ove dionice trebamo prodati, koliko će trajati, ne možemo točno znati, jer može trajati, kažem, i godinu dana, može trajati šest mjeseci, ne znamo, ali je jako dobro da imamo... E, volim kada tako pratite. Ostala su dva slajda prazna, jer ih nisam napunio sa slikama, nisam htio pretjerivati sa ovim slikama bilo je tamo prekrasno taj wellness hotel, izuzetno skup, ako ima no, imate novaca predlažem vam da odete, Kristijan je pitao za tri dana, dva noćenja, 660 eura za dvije osobe, nije mali novac i treba još i otići do Slovačke, ali je stvarno ovaj, nama je bilo lijepo i dobili smo eto, puno priznanja. Uh, ono što je meni bitno, da smo se zbližili sa vodstvom Skyway Capitala, dosta su nas upoznali i stvorili smo dobre odnose. Uh, uh, jednostavno, uh, jač, jači je sada kontakt i ako bude nekih stvari što budemo trebali rješavati, to će ići puno uh, ovaj, brže. Mikloš Berkić, ovaj u plavom odijelu... Uh, o, ne, ovaj je neki Mađar, ovo ovaj je Laslo Sivoš, regionalni lider za Mađarsku, a ovaj sa ljeve strane je čovjek iz Ukrajine, glavni lider od ovoga Juriša. A ovo ovaj je Viktor Deak, ekspert, a ovo ovaj je Beata Sudar iz regionalni lider za Italiju. Da. Evo, toliko za večeras, za nove ćemo napraviti sljedeći ponedjeljak webinar, ili onaj prošli možete staviti, a za dva, tri dana kada bude ovaj webinar stavit ćemo ga u Facebook grupu. Ja sam zadovoljan sa svim informacijama, nadam se da ste i vi, mislim da smo dobri, da dobro radimo i zahvaljujemo se Skyway Capitalu što nam pruža te mogućnosti i e, nećemo željeti prodati prerano dionice. Hvala vam lijepo i želim vam ugodnu večer i puno uspjeha svima.